Jedno malo duže pitanje, opet ćemo ga rezimirati, a to je da jedan naš brat poslao nam je pitanje gdje kaže da je umro njegov dedo. Umro je njegov dedo, iza dede su ostale dvije kćeri, e te dvije kćeri od dede, znači onaj, kćerke, imale su brata koji pognu u ratu i on je imao jednu kćerku, sada živu. Što znači umro je djed, iza njega su ostale dvije kćeri i ostala jedna unuka od sina kćerka pa su otišli na podjelu imetka, pa je sud dodijelio da te sve tri osobe, i kćeri i unuka, da dobivaju isto, podijelili su imetak na tri trećine i svako je uzeo svoj dio, pa ovaj čovjek pita da li je to ispravno s aspekta islama. U poglavlju islamskog podjeli Miraza, takozvani Ferah iz postoji jedno posebno poglavlje za ovu kategoriju nasljednika, a zove se Bintul Ibn, unuka, čerka od sina, kada ona nasljeđuje, kada ne nasljeđuje, dugo je to poglavlje, u svakom slučaju u ovoj situaciji ona ne nasljeđuje zato što je taj djed koji umro, on je imao dvije kćeri. Da je imao jednu kćer, ta jedna kćer bi uzela polovinu imetka koji je ostao iza njenog oca, a jednu šestinu bi uzela unuka da njih dvije zajedno u potpune dvije trećine. Ali pošto imaju dvije kćeri, one uzimaju taj dio dvije trećine koji je, koji je e, odvojen za e, tu vrstu nasljednika. Tako da u situaciji, znači kada imamo djed, umro je djed, iza njega su ostale dvije njegove čeri i ostala jedna unuka, čerka od njegovog sina, ali taj sin je umro. Da je taj sin živ, ta svaka unuka ne bi ništa dobivala, e, bio bi miraz kroz drugačiji, ali je sin umro, prije njegovog oca znači umro je djed, umro je čovjek, ostavio dvije kćeri i ostavio unuku koja je kćerka od, od njegovog sina. Njih tri su ostale iza njega. Da li ta unuka nasljeđuje? U ovom slučaju ne. U ovom slučaju ne zato što postoji već dvije kćeri koje su uzele dvije trećinu i metka. <hým>